Tijekom Domovinskog rata, župna crkva pohođenja Blažene Djevice Marije do temelja je srušena. Danas opet sija istim sjajem, kao i prije više od pola stoljeća kada je sagrađena. Obnovljena je prema izvornom obliku i opet je središte okupljanja vjernika ne samo iz Požeške biskupije, nego iz cijele Hrvatske. Neki su po zagovor Majke Božje Voćinske pješačili više od 10 sati. Neki su hodočastili biciklima. Ovo mi je prvi put i odlučila sam malo se žrtvovati da vidim kako je tu Voćinu. Došli smo ja i buduća žena biciklima, krenuli smo jutros oko 10:20 i ovdje smo bili oko 1 sat. Odakle ste krenuli? Iz Skenderovaca. Nekoliko tisuća vjernika iz Požeškog i Daruvarskog kraja u ovo biskupijsko svetište tradicionalno hodočasti na blagdan Gospe Voćinske. Traže njezin zagovor, mir i pomoć. Hodočastim jednostavno tako da se ispunim, da mi se srce ispuni baš onom božanskom ljubavlju, jer vjerujem u Boga i u Majku Božju, vjerujem u njezin zagovor i stvarno osjećam se prekrasno. Misno slavlje predvodio je požeški biskup Antun Škvorčević, naglašujući potrebu gledanja i radovanja Božjem kako bi nastao Božji svijet i Božja Hrvatska u nama. Želio bih i volio da nam Isusova majka pomogne danas u Voćinu razbistriti oči, a osobito razbistriti srce, pa da ne vidimo u Hrvatskoj samo negativnosti i zloću i nemoći, nego da vidimo mogućnosti Božje među nama. Vjernicima je poručio da se nikada ne trebaju osjećati napuštenima i samima, jer nad nama bdije Bog, a to nam svjedoči Marija svojom prisutnošću u našim svetištima.